se zovem Srđan Živković. A da li si prvi put na našem karavanu? Bio sam prošli put i bilo mi je jako lijepo. A jel ti se dopada ove godine? Kako ti se dopadaju naše igrice nove? Pa sviđaju mi se i evo sad sam upravo igrao Daj gol. I jako mi se svidjelo. A koji je tvoj omiljen igrač Zvezde? Omiljen igrač mi je Aleksandar Kataji. Ja sam Milica Vučković. A da li si nekada prije bila na Zvezdinom karavanu ili ti je ovo prvi put? Ovo mi je prvi put. I kako ti se dopada? Pa super. A možeš li da mi kažeš koji je tvoj omiljeni igrač Crvene zvezde? Imam ih više, Kanga, Nedović i Jago. Ja sam Veljko Jovanović. A koliko imaš godina? 9. A da li si prvi put na Zvezdinom karavanu ili si nekada pre bio? Bio sam pre. I kako ti je prošle godine bilo? Pa bilo mi je odlično. A ove godine, da li ti se sviđa? Da, da. A koji je tvoj omiljen igrač Crvene zvezde? Kataji. Ja sam Matija Jovičić, dolazim iz Bijeljine. Da li si nekada bio na Zvezdinom karavanu? Nisam, ovo mi je prvi put. I kako ti se dopada? Pa dobro je. Ja sam Jovana, ovdje sam iz Bijeljine, imam 15 godina. Da li si nekada prije bila na Zvezdinom karavanu ili ti je ovo prvi put? Bila sam prošle godine isto ovdje, isto je bilo ovako u junu. Da. I kako ti se dopada ove godine, pošto smo dodali neke nove aktivacije? Pa ove godine je mnogo bolje, mnogo je zanimljivije, mislim, pogotovo za ove mlađe, za mene je isto, ali sviđa mi se svakako. Ja se zovem Slobodan Gerić i navijam za Zvezdu od prve godine. A od koga si primio ljubav prema Zvezdi? Od tate. A da li si nekada išao na Marakanu da ispratiš neku Zvezdinu utakmicu? Jesam, ove godine protiv Zenta. I kako ti je bilo? Super mi je bilo, išao sam sa svojim drugarima sa treninga. A da li si nekada prije bio na Zvezdinom karavanu? Jesam, prošle godine i pretprošle. I kako, koje godine ti je bilo najbolje? Ove. Stefan Đurić. A da li ste prvi put na našem karavanu? Ne, svake godine sam ovdje. To je postala jedna lijepa tradicija. Na svu sreću, četvrtu godinu za redom osvajamo duplu krunu, čime stičemo, da kažem, uslove da se vi pojavite ovdje sa peharima, da naši sugrađani dođu ovdje da se fotografišu, da se učlane u klub, da obnove članarinu, kupe sezonske karte, a ove godine, za razliku od prethodnih, imamo i tu neku dječju zonu gdje naši najmlađi imaju priliku da
za neke svoje sadržaje, da se igraju, da se zabave i lijepo druže. Ja se zovem David Jokanović. Da li si nekada bio na Zvezdinom karavanu ili ti je ovo prvi put? Bio sam prošle godine i evo sada sam došao. I koje godine ti se više svidalo? Pa oba dvije. Mislim, ovo je sad malo kao više, da kažem, ažurirano. Ovdje ima i golovi, eto, to malo nešto. Da li si nekada bio na Marakani? Ja sam čak 3 puta. I kako ti se svidalo? Super, atmosfera je super, navijači, meni se sviđaju navijači, ono je, ne znam šta da kažem. Aleksandar Dragutinović, član upravnog odbora kluba navijača Crvena zvezda Bijeljina. A kako vam se sviđa ovaj Zvezdin karavan u odnosu na prošli, pošto imamo neke nove aktivacije? Pa daleko je zanimljivije, pogotovo za naše najmlađe članove. Također, mnogo je masovniji, mislim da je masovniji nam odziv naših i sugrađana i mlađih i starijih, i nadam se da ćemo dogodne još nešto da kažemo, oplemeniti ovaj skup, da bude još ljepši i sadržajniji za sve nas zajedno.